telefonski broj koji moramo znati, iako se nadamo da nam neće trebati, je 112. Centar 112 osnovan je 11. veljače prije 19 godina. Od tada pa do kraja 2023. zabilježeno je više od 35 milijuna 800 tisuća poziva. Evo analize za prošlu godinu. Građani su broj 112 utipkali gotovo 1.970.000 puta. Oko 70% poziva bilo je namjenskih, odnosno preusmjereni su drugim hitnim službama. Više od pola događaja zbog kojih se zvalo bilo je medicinske prirode, oko 34% sigurnosne, 7,5% složene, a 6,5% vatrogasne prirode. Građani u centar 112 imaju veliko povjerenje. Njih 89% nazvalo bi taj broj da im je potrebna pomoć, dok je prosjek Europske unije 74%. Na broju 112 u Hrvatskoj se mogu preuzeti i pozivi na nekoliko stranih jezika, engleskom, njemačkom, talijanskom, mađarskom i slovačkom. Godišnje stranci u Hrvatskoj jedinstveni europski broj za hitne službe nazovu prosječno više od 7.500 puta. Trenutno se nalazimo u županijskom centru 112 Zagreb. U sastavu ovog centra je, znači, su operateri, analitičari i voditelj smjene. S tim da imamo i sreću da je županijski vatrogasni operativni centar, znači, sa nama ovdje u prostoriji. Oni se bave, znači, svim vatrogasnim događajima vezanim na području Zagrebačke županije. Od kad smo došli, telefon nije prestao zvoniti. Samo u dnevnoj smjeni prime oko 1000 poziva. Kažu, ima svega. 112, izvolite. Javite tamo će vam se liječnik javiti. Znači, kod pruge, zadnja kuća, da, plastične vreće, nekih 6 plastičnih vreća punih starog mesa. Svako jako dolazi ovaj poziv, ali mi ih dijelimo na te namjenske, nenamjenske i zlonamjerne pozive. Stvarno, kad je ugrožen život i imovina ljudi, njih samih ili njihovih, znači nekoga, ili da na neko da ne iđu, ajmo reći, u svakodnevnom svom životu i na prometnici i u gradu i na ulici. Dobro, znači policija, u redu, evo, spojit ću vas na policiju. Tu u Slobožini žena naišla na beskućnika, leži na klupi, pa je tražila policiju. Navodno je dobro, ne treba hitnu pomoć, ali navodno je alkoholizirana. Tu su za žurnu i hitnu medicinsku pomoć ako je ugrožen život, okoliš u slučaju požara, potresa, nevremena. Neopravdani pozivi guše im linije i otežavaju posao. Ima i smijeha. Dobar dan. Može dvoj srednji ćevapi. Dobro. Pizza tono. Dobro. Lazanje. I dvije salate. Na oko im je cijela Hrvatska. Znamo svaka služna služba na kojem području djeluje, tako da možemo iz Splita da raditi iz Zagreba. Tu smo za sve građane. Koji su za promjenu, danas za njih izišli na teren u Slavonskom Brodu i podržali ih tradicionalnim rekreativnim trčanjem. Da im damo podršku, da naravno da su nam uvijek tu kada ih trebamo, a evo, hvala Bogu, dobro i kada ih ne trebamo. 19 godina je dana broja 112 u Republici Hrvatskoj. Evo ovom prilikom i čestitam svim operaterima u sustavu 112, kako i u Hrvatskoj, tako i drugim europskim zemljama, koji odrađuje zaista jedan zahtjevan i pohvalan posao.